U prototipu jedrilice Seascape 27, koju smo imali na testu, unutarnji namještaj još nije bio postavljen, ali je predviđeno 6 ležajeva, WC i kuhinski blok. Naravno, kad se sve postavi, unutrašnjost će biti manja, ali ima sve što je potrebno za višednevne skitnje. Ako vam to izaziva zabrinutost, sigurno ćete na sve zaboraviti kad brod zaplovi. Brod jedri već pri vrlo malom vjetru. Izuzetno brzo odgovara već pri najmanjem dašku vjetra i pomaku kormila, te tako jedrenje vrlo brzo postaje zabavno. Za izglisirati dovoljno je oko 12 čvorova vjetra. Na oko 20 čvorova vjetra brzina je bliže 14 čvora, a potpomognuta s nekoliko valova čak i više. Najviše nas je oduševilo da je brod upravljiv u svim uvjetima jedrenja. Stabilnost je izvrsna, izvlači se iz najkritičnijih situacija, što smo na testu i simulirali. Iznad očekivanja je brza i oštra plovidba u vjetar, koju smo postigli unatoč velikim valovima. Brod se pri odgovarajućem nagibu, unatoč ravnom dnu, vrlo lijepo probija kroz valove bez velikog gubljenja brzine. Trup je kompaktan i čvrst, što daje ugodan osjećaj sigurnosti. Bili smo više nego impresionirani ovim prototipom plovila. Nije pokazao nikakve značajne nedostatke ili slabosti. Vjetrovito popodne prošlo je u tren oka. U marinu smo se vratili, ugodno umorni i puni dojmova. Još je neko vrijeme more šumilo u tijelu, a to je osjećaj koji se može osjetiti samo u super regatama. Sa Seascape-om 27 taj užitak mogu osjetiti svi jedriličari.